Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Na zadnjoj sjednici vlade u 2020. godini govorilo se najviše o onome što je obilježilo 2020. koronavirusu. Naravno, bilo je tu i drugih važnih tema, a svakako treba izdvojiti i to da je usvojen plan uvođenja, provođenja i praćenja cijepljenja protiv koronavirusa. Premijer Plenković poručio je da unatoč pozitivnom trendu smanjenja broja novozaraženih koronavirusom nema razloga za opuštanje, te samo odgovornim ponašanjem uz kombinaciju s mjerama možemo dodatno smanjiti broj oboljelih. Nema nikakvog razloga za opuštanje. To je po meni najvažnija poruka danas. Virus je i dalje tu, i dalje ubija, i dalje opasan. I samo odgovornim ponašanjem svakoga našega građanina uz kombinaciju sa mjerama koje poduzimamo kao država možemo smanjiti dodatno brojeve koji su još uvijek zabrinjavajući. Premda se presice nacionalnog stožera održavaju ponedjeljkom, srijedom i petkom, današnja se nije održala. Tako je najnovije podatke o koronavirusu ministar zdravstva iznio na sjednici vlade. U svijetu je broj slučajeva zaraze premašio 77 milijuna i 740 tisuća, a broj preminulih je veći od 1 milijuna i 700 tisuća. Na 303. dan od pojave koronavirusa u Republici Hrvatskoj zabilježeno je 2763 novih slučajeva zaraze virusom SARS-CoV-2. Udio zaraženih u broju testiranih u zadnje 24 sata je 27,10%. Broj osoba u samoizolaciji je 47.482 sugrađana. Na bolničkom liječenju nalazi se 2843 osobe, od kojih je 291 na respiratoru. Premijer je još jednom istaknuo kako je važno smanjiti druženja, uz pravilo od najviše dva različita kućanstva, nositi maske, držati distancu te prozračivati prostorije. Za dva dana je Božić, kad će većina nas biti u krugu svojih obitelji. Teška je ovo bila godina i naravno da ljudi žele i topline i malo pogleda na i obiteljski krug. Međutim, jako je važno da se sada ne opustimo, da upravo ovi blagdani ne bi bili na kraju kritični za one koji su najkrhkijega zdravlja. No neće svi Božić provesti u krugu obitelji. Za obične građane, za razliku od saborskih zastupnika, zabranjeno je putovanje među županijama bez propusnica. Od 97 tisuća zahtjeva za e-propusnicama, koliko ih je predano, odobrena je 41,5 tisuća, dok ih je nešto manje od 36 tisuća odbijeno. Još ih oko 20 tisuća čeka obradu. Kontrolu provedbe mjera iz odluke o zabrani napuštanja na 200-tinjak punktova provodit će oko 800 policijskih službenika. Dakle, plan je da nakon 8. siječnja ova zabrana više ne bude na snazi u Republici Hrvatskoj. A vlada će građanima za Božić darovati cjepivo protiv koronavirusa. Naime, na sjednici vlade usvojen je plan uvođenja, provođenja i praćenja cijepljenja protiv bolesti COVID-19 u Hrvatskoj. Cijepljenje će započeti 27. prosinca. Dakle, vlada je usvojila plan cijepljenja protiv koronavirusa koje počinje već 27. ovog mjeseca. Cilj je, rekao je premijer Plenković, cijepiti što više građana, po mogućnosti sve. No kako je to čini se nemoguće, nadaju se da će procijepiti barem 70% građana Lijepe naše. Dodajmo svemu što je još jednom posebno napomenuto, cijepljenje je dobrovoljno i besplatno. Na blagdan Svetog Stjepana u Hrvatsku stižu prve doze cijepiva protiv koronavirusa, a već u nedjelju počinje cijepljenje, rekao je premijer Plenković predstavljajući vladin plan cijepljenja usvojen na ranije održanoj sjednici. Najveći europski stručnjaci kažu da ćemo se kao društvo zaštititi ukoliko 70% stanovnika bude cijepljeno. Dakle, ciljamo minimalno 70% naših sugrađana da se cijepi. Naručeno je gotovo 6 milijuna doza cijepiva raznih proizvođača. Cijepljenje će biti dobrovoljno, besplatno i istodobno dostupno u svim županijama. Vodit ćemo se načelom pravednosti, solidarnosti i nužne skrbi za one koji su među nama najugroženiji.
a to su oni koji su zbog svoje dobi ili zbog vrste aktivnosti posla koje obavljaju ili zbog teških oblika bolesti koje imaju, oni kojima je cjepivo potrebno najprije. Dakle, skupina 1 su zdravstveni djelatnici koji dolaze u kontakt sa COVID bolesnicima i oni koji su u velikom riziku od dobivanja COVID-a tijekom svog normalnog obavljanja zdravstvene djelatnosti i korisnici domova socijalne skrbi i djelatnici domova socijalne skrbi, da bi u drugoj fazi onda krenuli na starije osobe, osobe starije od 65 godina i osobe koje imaju kronične bolesti koje donose rizik od teže bolesti i od smrtnog ishoda. Kad je u pitanju logistika provođena cijepljenja, mi ćemo se osloniti na naš postojeći sustav cijepljenja kod uobičajenog sezonskog cijepljenja. No, zbog velikog broja građana koje trebamo cijepiti, ovaj će sustav biti dodatno pojačan. A kako su sve dosadašnje ankete pokazale da Hrvati, doduše kao i drugi narodi Europske unije, baš i nisu skloni cijepljenju protiv korone, vlada priprema i, kako su rekli, intenzivnu medijsku kampanju promocije cijepljenja. Broj novozaraženih u Hrvatskoj proteklih je dana u padu, kao čini se i broj preminulih. No još smo daleko od pobjede nad nesretnim koronavirusom. Jesu li nove mjere polučile rezultate? Treba li biti skeptičan prema novom cjepivu? I što moramo poduzeti kako u siječnju ne bismo ponovno imali velik broj zaraženih, a onda i preminulih? Pitali smo to epidemiologa iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, doktora Bernarda Kajića. Proteklih dana u Hrvatskoj vidimo pad broja novooboljelih od koronavirusa. No brojka od preko 2000 novozaraženih po danu još uvijek je prevelika da bismo mogli reći kako se epidemija u Hrvatskoj privodi kraju. Daleko je ovo od razloga za zadovoljstvo, ali pruža nadu da ide na bolje. Samo moramo jako paziti da to ne upropastimo sada preko blagdana, da ne bismo imali prvoj polovici siječnja veliki porast oboljelih. Od nedjelje počinje cijepljenje za najugroženije i najizloženije skupine građana. Nažalost, jedan dio ljudi je skeptičan po pitanju njegove sigurnosti. Glavni razlog je taj što je cjepivo proizvedeno u kratkom roku. No ostaje činjenica da je ovo cjepivo testirano na velikom broju pacijenata, a i povijest nas je naučila kakav je značaj cjepiva općenito. Mislim, razumljivo je da su ljudi skeptični prema nečem novom, žele više informacije. Informacije sada praktički dolaze iz sata u sat. Nastavit će se tako sljedećih mjeseci i sve će više informacija dolaziti. I mislim da već sada za ovo prvo cjepivo koje je već registrirano kod nas, ovo Pfizerovo, mislim da više ne nedostaje nikom informacije, samo je pitanje želi li ih netko čuti ili se želi informirati na nekim drugim izvorima. Što se tiče zabrane među županijskih putovanja, Kajić kaže kako ona ima smisla, naravno ne ako će se pritom propusnice dijeliti šakom i kapom, kao što je bio slučaj prvi put. Ako ljudi odu na kolektivne godišnje odmore, da manje stupaju u kontakte sa ljudima tokom ovog razdoblja nekog na poslu, a onda s druge strane još rizičnije kontakte počnu stvarati s ljudima s kojima inače nisu redovito u bliskom kontaktu, onda se može samo još veće štete od svega toga napraviti. Kako bismo što prije izašli iz ove zdravstvene, ali i ekonomske krize, Kajić građane poziva da se nastave pridržavati mjera, te da preko blagdana na minimum smanje broj kontakata i sa prijateljima i sa širom obitelji. Treba se što više ograničiti bliske kontakte na ukućane, da se ne bi dogodilo stvarno nakon blagdana baš pogoršanje epidemije. I naravno, kada cjepivo postane dostupno, da se odazovu ljudi na cijepljenje, jer to će nam jako pomoći sa suzbijanjem epidemije. Ukratko, ostanimo odgovorni. Sindikalisti gradske uprave, vatrogasnih postrojbi, predškolskog odgoja i zaposlenika u kulturi potpisali su na Trgu Stjepana Radića aneks kolektivnog ugovora. Time su dogovorili povećanje osnovice plaće za 1,3%, a od nekih zahtjeva su odustali zbog pogađate korone i potresa.
Predstavnici sindikata zaposlenih u gradskim upravnim tijelima, javnoj vatrogasnoj postrojbi, predškolskim ustanovama i ustanovama kulture okupili su se u gradskoj upravi i potpisali dodatak kolektivnom ugovoru. Konkretno ovaj aneks podrazumijeva sljedeće. Podrazumijeva produženje, dakle, osnovnih kolektivnih ugovora do 31.12.2021. godine. U istom je sadržano povećanje osnovice za obračun plaća sukladno odredbi kolektivnog ugovora, povećanje iznosi 1,3%. Također, utvrđena su materijalna prava koja su bila na razini iz 2020. godine. A što o kolektivnom ugovoru misli u sindikatu zaposlenih u gradskoj upravi? Relativno dobar kolektivni ugovor koji s jedne strane prati kretanja u gospodarstvu, koja su još uvijek na sreću pozitivna. Nadamo se da će tako i ostati. Produženje kolektivnog, nastavio je Korbar, zaposlenicima pruža egzistencijalnu sigurnost. S druge strane, u ovim dodacima, materijalnim dodacima, smo vrlo skromni i ne idemo čak ni do mogućih iznosa koji su oslobođeni plaćanja poreza. Dakle, i mi smo sa svoje strane prihvatili i ovo što je nažalost slučaj, a to je slabije punjenje proračuna. Kao što ste čuli, osnovica plaće povećava se za 1,3%. Stoga je pitanje kako će se to povećanje odraziti na ionako opterećeni gradski proračun. Prema izračunu radilo bi se oko 20 miliona kuna za cijelu godinu, iduću. Gradonačelnik Bandić obišao je dvije zagrebačke obitelji koje dijele istu tužnu sudbinu. Obitelj Zgombić ostala je bez svog doma u potresu u ožujku ove godine, dok je šesteročlanu obitelj Bedvajdić bez krova nad glavom ostavio nedavni požar. Šesteročlana obitelj Bedvajdić iz Zagreba u nedavnom je požaru ostala bez krova nad glavom. Grad Zagreb pomoći će im koliko u ovim uvjetima može, obećao je gradonačelnik. Nisam došao isto večer, isto jutro, nisam imao rješenje. Onog momenta kad su ova dva dana, dan i po, sa predsjednikom vijeća gradske četvrti, gospodinom Draženovićem i našom Miron suprugom, i našom dugogodišnjom direktoricom dječjeg vrtića u Donjoj Dubravi, koja zna svakog skoro čovjeka, našli rješenje za dedu u domu i našli rješenje za obitelj, kod druge obitelji, da iznajmimo stan, došli smo to ljudima reći. I donijeli male sitne poklone za Božić. I ne samo to. Obitelji će, kaže Bandić, dobro doći iz situacija s mjerama zbog kojih neće biti dočeka na Trgu Bana Jelačića, pa tako ni tradicionalnog vatrometa u ponoć. Bilo bi bogohuno također da Zagreb, koji je zadesio COVID kao i svaki grad na kugli zemaljskoj, a samo je Zagreb zadesio potres i županiju Krapinsko-Zagorsku, manjim dijelom Zagrebačku, da sa Jelačić placa trošimo peneze sa pucnjevima u zrak, kako se to zove? Vatrome. I tih 60-70 tisuća kuna koje svake godine dajemo ćemo prvi uplatiti na žiro račun obnove za ovu kuću. Ranije je obišao i obitelj Zgombić koja je u potresu u ožujku ostala bez doma, a od tada žive u kontejneru kojim je kao i ostalim obiteljima iste sudbine na korištenje dao grad Zagreb. Evo što je njima poručio. Da se strpe, a gospođa Renata Šimar će obići. Ja sam sad obišao još dvije obitelji u kontejnerima, pored obitelji Zgombić, jer ih ima 68 kontejnera, 54 obitelji, jer ima jedna trećina obitelji koja ima po dva kontejnera, da se strpe i da pričekaju. Onima kojima nisu imali nikakve nekretnine, kojima smo mogli po odluci skupštine koju ja provodim, a koja je bila moj prijedlog skupštini, izvoljavali tri uvjeta da nemaju nikakve nekretnine i druge, da su 10 godina u Zagrebu i da nemaju primanja, podijelili smo stanove u najam. Ovima koji nisu htjeli ići od svojih domova, da otpenjali smo kontejnere kao pomoćno sredstvo.
Strpljenje je naš saveznik, zaključuje Bandić, jer obnova Zagreba podsjeća počinje krajem proljeća, odnosno početkom ljeta iduće godine. U nastavku vijesti pogledajte i naše ostale priloge. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije, od početka pandemije do danas evidentirano je 15.748 osoba kojima je potvrđena bolest uzrokovana koronavirusom. Izliječeno je 12.061 osoba, a 43 osobe su preminule. Trenutno je aktivno 3.644 slučaja, a u odnosu na podatke od jučer oboljelo je 167 osoba. Ministarstvo znanosti i obrazovanja podržalo je projekt STEM radionica, druge po redu Samoborske zimske škole znanosti i tehnologije za učenike osnovne škole. Škola će imati radionicu u kojoj će djeca proučavati strukturu koronavirusa i kroz pokuse testirati kako funkcioniraju maske. Izvodit će pokuse s robotima sličnim onima koje je prvi konstruirao Nikola Tesla, a upoznat se i s najvećim otkrićima današnje znanosti, među koje pripadaju crne rupe, za koje je dodijeljena ovogodišnja Nobelova nagrada za fiziku. Djeca će kod kuće konstruirati crnu rupu i proučavati što se događa sa zvijezdama i planetima kada dođu u njenu blizinu. Započela je provedba EU financiranja u turizmu na području Žumberka kroz projekt Pronakul, koji naglašava ideju o promociji i očuvanju prirodne i kulturne baštine te podršku razvoju transnacionalne strategije za zajedničku promociju turističke destinacije, ukupno vrijedan oko 1.770.000 eura. Projekt se provodi od 1. travnja ove godine pa sve do 30. rujna 2022. godine. Zajedno s paketima pomoći najpotrebitijim članovima našeg društva, čije su financiranje osigurali gradovi Samobor i Sveta Nedelja, na adrese korisnika 450 božićnih paketa, ove su godine otputovale i rukom rađene i ispisane božićne čestitke. 500 čestitki iz Plavog Bora. Naziv je zajedničke humanitarne akcije Udruge Sretno dijete, koja u Samoboru provodi program Plavi Bor i gradskog društva Crvenog križa Samobor. U 94. godini života napustio nas je legendarni glumac Pero Kvrgić. U svojoj bogatoj glumačkoj karijeri Pero Kvrgić ostvario je niz maestralnih kazališnih i filmskih uloga, kritika ga je poštovala, a publici je bio omiljen. Svoje posljednje godine proveo je u domu za starije Lašćinska. Pero Kvrgić rođen je u Moravicama u Gorskom Kotaru 4. ožujka 1927. godine. U karijeri je procijenjeno ostvario više od 190 uloga, od kojih je neke igrao u poznim godinama. Najdugovječnijom je predstavom Stilskim vježbama, zajedno s kolegicom Lelom Margitić, na kazališnoj pozornici proslavio i 90. rođendan. Nastupao je i u nizu televizijskih i igranih filmova. Pero je u karijeri dobio brojne nagrade, među kojima i nagradu Vladimir Nazor za životno djelo, nagradu Dubravko Dušin, nagrade Grada Zagreba, Grada Dubrovnika, Sterinog pozorija, Sarajevskih malih scena, Orlanda, Tita Strocija, nagrade kritike, nagrade Hrvatskog glumišta. Odlikovan je i redom kneza Branimira za izniman i dugogodišnji doprinos kulturi Republike Hrvatske, a 2007. godine dobio je i vlastitu zvijezdu u Hrvatskoj ulici Slavnih na Opatijskoj šetnici. Običaj kićenja bora datira iz srednjeg vijeka. S područja Njemačke proširio se po cijelom svijetu. I Hrvati jako vole tu tradiciju. Velik broj ljudi već u prosincu krene u nabavku i kićenje božićnih drvca, tako da su uoči badnjaka na nekim lokacijama već rasprodana baš sva. A u novo normalnoj 2020. ljudi više vremena provode kod kuće, stoga žele i lijepo urediti životni prostor u skladu s blagdanskim raspoloženjem, pa je porasla i potražnja za božićnim drvcima. Zbog korona epidemije velik broj građana radi od kuće. Ukinuta je i zabrana kretanja među županijama, tako da će veliki broj Zagrepčana ove blagdane provesti kod kuće i svoj dom ukrasiti prema blagdanskom raspoloženju. Tako je porasla i potražnja za božićnim drvcima.
Pa izuzetno smo zadovoljni ove godine sa prodajom. Potražnja je znatno veća nego proteklih godina. Ljudi su odlučili nešto ranije doći odabrati drvce. Doma su, žele doma napraviti nekakvu blagdansku atmosferu. Pa velim, iz tog razloga pretpostavljam da je puno veća potražnja nego inače. Potražnja je velika, a veliki je izbor božićnih drvaca. Kod nas imamo srebrnu smreku i nordijsku jelu, to je ono što je najtraženije. Imamo i običnu smreku, ali ne u tim količinama. Znači, srebrna smreka je ove godine najveći hit zbog te boje njezine i mirisa. Puno ljudi se odlučilo za nabavku smreke, pogotovo srebrne smreke u tegli koje smo prvi dan već prodali. Veliki izbor borova i različite cijene. Svatko može pronaći božićno drvce prema svojim afinitetima. Cijene su od 100 kuna do 600, 800 čak, ovisno stvarno o drvcu, svako drvce priča za sebe, znači neka manja drvca su jeftinija, veća su skuplja. Drvce od 3,5 metra je recimo rekord ove godine što smo prodali najveće. U principu stvarno ide sve, svako pronađe za sebe što mu odgovara. Smreke, jela i borovi mogu se tako naći na desetak lokacija u Zagrebu, a na nekim lokacijama već su rasprodane. Ove godine znatno je porasla i online prodaja. Ljudi su ove godine stvarno počeli kupovati preko interneta sve. Mi smo imali i proteklih godina online narudžbe, ali ne u tolikom broju. To je sigurno za 50% ove godine narastao broj upita i realiziranih narudžbi. A za one koji se žale da im se božićna drvca brzo suše, evo mali savjet stručnjaka. Problem je u stanovima, pogotovo u malim stanovima, temperatura. Znači, to je jako veliki temperaturni šok za samo drvce. Sa hladnog zraka kad uđe unutra na nekakvih plus 30-35, čak u nekim stanovima koji su veli mali, nisu dovoljno prozračeni. Naravno da će se svaka, bilo kakva biljka brzo osušiti, tako i drvce. Tako da jedina pomoć je sa raspršivačem za vodu mu dati malo svježine, malo provjetriti stan, barem 2-3 puta dnevno da uđe svježeg zraka. Na taj način će se sigurno produžiti vijek trajanja drvca. Malo, veliko, u tegli ili na stalku, moderno, kreativno ili tradicionalno. Kako ćete ukrasiti vaše božićne drvce, ostaje isključivo na vama. Brojne zagrebačke obitelji još uvijek itekako osjećaju posljedice stravičnog potresa koji je u ožujku zadesio Zagreb. Oni sretni i bogatiji otišli su u neku drugu svoju nekretninu, no oni manje sretni i pliček džepa snalaze se kako mogu. No pomaže im i grad, i to na razne načine. Dio njih tako živi u gradskom hostelu kod Zagrebačke arene. Ususret Božiću obišla ih je zamjenica gradonačelnika Olivera Majić i uručila prigodne darove. Pogledajmo.
prelazimo na informacije o vremenu. Do kraja dana suho, s vrlo malo oblaka i toplo. Puhaće slab do umjeren jugozapadni vjetar, a temperatura zraka kretaće se između visokih 11 i 14 Celzijevih stupnjeva. Temperatura će tijekom noći ipak biti dosta niža. Bioprognoza će i nadalje biti relativno povoljna, a evo kako će nam vrijeme biti sutra. U našem će gradu biti toplo i to zahvaljujući južini, no bit će sve oblačnije, a na Badnju večer dolazi i kiša. Puhaće umjeren jugozapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka od 5 do 10, a najviša dnevna između 12 i 15 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će tijekom cijeloga dana biti nepovoljna. I bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta, a odmah nakon njih i emisiju Zoom Zagreb. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije, budite odgovorni i čuvajte zdravlje kako vlastito i svoje obitelji, tako i ostalih ljudi oko vas. Ugodan vam ostatak večeri. Doviđenja.